Pozdrav i dobrodošli u video lekciju iz matematike za 8. razred. Današnja tema je primjena Talesova poučka. Ja sam Aleksandra Marija Vuković i nakon ove lekcije moći ćete koristiti se Talesovim poučkom za računanje nepoznatih elemenata likova, primijeniti Talesov poučak za rješavanje problemske situacije, primjenom Talesova poučka dijeliti dužinu na sukladne dijelove i točkom u zadanom omjeru, kao i primijeniti Talesov poučak za crtanje trokuta i pravokutnika. Za današnji rad potrebni su vam papir i olovka, geometrijski pribor, džepno računalo. Kod zadataka zaustavite video lekciju i pokušajte ih najprije riješiti samostalno. Predlažem da na kraju riješite zadatke u poglavlju Uvježbaj i primjeni i po potrebi se vratite i pogledajte video lekciju ili dijelove video lekcije ponovno. Nedavno ste se na nastavi matematike upoznali s Talesovim poučkom o proporcionalnim dužinama. Prisjetimo se kada taj poučak vrijedi i kako ga izrečemo. Dakle, u ravnini je zadan kut GOH koji je presječen usporednim pravcima I i J. Naučili smo da usporedni pravci na kracima kuta odsjecaju proporcionalne, odnosno razmjerne duljine. Drugim riječima to znači duljina dužine OA odnosi se prema duljini dužine AB u istom omjeru kao što se odnose duljine dužina OA1 i A1B1. Uz oznake kao na ovoj slici lijevo, to možemo kraće zapisati kao A naprama B jednako C naprama D. Odavde slijedi i da se A odnosi prema A plus B u istom omjeru kao C naprama C plus D, a u istom se omjeru odnose i duljine E i F. Sada ćemo u nastavku u nekoliko zadataka primijeniti Talesov poučak u praktičnim i konstruktivnim zadacima. Jeste li znali da možete izmjeriti visinu stabla pomoću sjene? I to upravo primjenom Talesova poučka o proporcionalnim dužinama. Idemo naučiti kako. Zlatko želi izmjeriti visinu stabla u svojemu dvorištu. Kako može s pomoću svoje sjene i metra izmjeriti visinu stabla? Tijekom sunčana dana Zlatko može izmjeriti vlastitu visinu. Na ilustraciji desno, to je duljina dužine AA1 označena kao V. Također, može izmjeriti duljinu sjene stabla. Na ilustraciji je to duljina dužine OB označena slovom D. Također, Zlatko može izmjeriti i duljinu vlastite sjene. Na ilustraciji je to duljina dužine OA označena slovom S. E sad ono što je bitno, ako želite izmjeriti visinu stabla ili nekog drugog objekta, važno je stati tako da se sjena vrha glave poklopi s krajnjom točkom sjene stabla. Znači najbolje je okrenuti se prema stablu i još jednom paziti da se znači sjena vrha glave poklopi s krajnjom točkom sjene stabla. Zato je važno izvesti mjerenja u isto doba dana. Uočimo sada na ovoj ilustraciji dva prava kuta. To je kut O, B, B1, te kut O, A, A1. Oba kuta su prava zato što su i stablo i Zlatko okomiti na podlogu. Iz toga slijedi da su pravci BB1 i AA1
usporedni. I sada nam je odmah ova slika puno prepoznatljivija. Dakle, imamo zapravo kut B1OB presječen sa dva usporedna pravca AA1 i BB1. Možemo primijeniti Talesov poučak o proporcionalnim dužinama. Njegovom primjenom vrijedi razmjer S naprama D jednako V naprama X. Drugim riječima, duljina Zlatkove sjene odnosi se prema duljini sjene stabla u istom omjeru kao Zlatkova visina i visina stabla. Riješimo sada praktičan zadatak. Zlatko je s pomoću metra izmjerio sve što je trebalo i upisao mjere na sliku. Mjere su dane u metrima. Idemo sada izračunati kolika je visina stabla u njegovom vrtu. Dakle, 1,6 odnosi se prema 5,59 kao 1,7 prema x. Znači, mijenimo osnovno svojstvo razmjera, sjetimo se, umnožak vanjskih članova jednak je umnošku unutarnjih članova i obrnuto. Dakle, 1,6 puta x, odnosno 1,6x, jednako je 5,59 puta 1,7. Odredimo umnožak brojeva s desne strane jednakosti, dijelimo sa brojem koji množi x, odnosno sa 1,6, i dobit ćemo da je visina stabla približno 5,94 metra. Riješimo još jedan zadatak. Sunčeva svjetlost obasjava dvorac. Marta je postavila štap tako da njegova sjena završava u točki gdje završava sjena kule. Znači, osim što možemo koristiti vlastitu visinu, odnosno duljinu vlastite sjene, u praktičnim zadacima možemo obaviti mjerenja i pomoću, recimo, visine štapa. Tako je to učinila i Marta. Obavila je potrebna mjerenja i treba izračunati kolika je visina kule. Dakle, uočimo da je Marta izmjerila udaljenost od podnožja kule do podnožja štapa i zatim je izmjerila udaljenost od podnožja štapa do vrha sjene kule, drugim riječima izmjerila je duljinu sjene. Pritom je visina štapa 1,5 metara. Postavimo odgovarajući razmjer, znači duljina sjene štapa odnosi se prema duljini sjene kule, to je 2,7 plus 15,3 metara, u istom omjeru kao što se odnosi visina štapa prema visini kule. Izračunamo duljinu sjene kule, to je 18 metara. Rekli smo, znači primijenimo osnovno svojstvo razmjera, umnožak vanjskih članova jednak je umnošku unutarnjih članova i iz ove jednadžbe dobijemo da je visina kule 10 metara. Na opisane načine možemo zapravo u svojoj neposrednoj okolini izmjeriti visine različitih objekata. I zato predlažem jedan projektni zadatak. Odredi visine nekoliko objekata iz svoje okoline, primjerice visinu drveta, visinu prometnog znaka, ulične svjetiljke, visinu kuće u kojoj živiš ili zgrade u kojoj živiš. Ili primjerice, prilikom posjeta muzeju možeš izmjeriti visinu replike dinosaura ako ćete s razredom posjetiti prirodoslovni muzej ili visinu nekog drugog izloška. Obavi potrebna mjerenja i izradi odgovarajuće skice kako bi primjenom Talesova poučka o proporcionalnim dužinama odredio visinu, nepoznatu visinu objekta. Zadatak možeš izraditi s prijateljem ili prijateljicom. Biće vam puno lakše, ali možete fotografirati pojedine faze mjerenja naizmjenično. Pritom možete mjeriti vlastitu visinu, visinu štapa ili nekoga obližnjeg objekta. Svakako, predstavite rezultate ostalim učenicima uređenjem razrednog panoa, objavom prigodnog članka
na mrežnim stranicama škole ili izradom vlastite mrežne stranice. U nastavku ću vam pokazati kako primjenjujemo Thalesov poučak u različitim konstruktivnim zadacima. Prije toga predlažem da otvoriš GeoGebra knjigu na sljedećoj poveznici. Najprije ćemo se prisjetiti kako dijelimo dužinu na jednake dijelove i u zadanom omjeru. Evo nas u GeoGebra knjizi. Otvorit ćemo prvi aplet, dijeljenje dužine na jednake dijelove. Idemo se prisjetiti kako možemo podijeliti dužinu proizvodne duljine, dužinu AB, na proizvodan broj jednakih dijelova, primjerice na 3 jednaka dijela. Dakle, iz jedne krajnje točke povučemo polupravac, tako da dobijemo kut. Zatim na taj polupravac, koristeći šestar, nanesemo onoliko jednakih dijelova proizvodne duljine na koliko jednakih dijelova želimo podijeliti dužinu AB. I na taj način ćemo dobiti u ovom slučaju 1, 2, 3 točke. Treću točku na tom pomoćnom polupravcu spojimo sa drugom krajnjom točkom dužine i pomoću dva šestara povučemo usporednice, odnosno paralele. Dakle, duljina dužine AD u ovom slučaju jednaka je 1/3 duljine dužine AB. Pomicanjem točke pomičime može se lako uvjeriti da podjela dužine na jednake dijelove ne ovisi o odabranoj duljini ovih jednakih dijelova, to jest dužina koju šesterom nanosimo na docrtani polupravac. Predlažem da kratko zaustaviš video lekciju i istražiš, odnosno ponoviš ove sadržaje za dužine različitih duljina kao i za različiti broj jednakih dijelova. Idemo se u sljedećem apletu prisjetiti kako ćemo podijeliti dužinu u zadanom omjeru. Primjerice, želimo podijeliti dužinu AB u omjeru 2:5. Dakle, opet ćemo docrtati iz jedne krajnje točke polupravac. Pošto nam dužina sadržava 2+5 ukupno 7 jednakih dijelova, pomoću šestara, znači na taj docrtani polupravac nanesemo 7 jednakih dijelova. Posljednju točku, kao i u prethodnom slučaju, spojimo sa drugom krajnjom točkom dužine AB. Sada možemo pomoću dva trokuta povući sve usporednice iz dobivenih, iz tako dobivenih točaka, ili možemo na pomoćnom polupravcu pronaći onu točku koja dijeli, znači tu docrtanu dužinu između A i u ovom slučaju točke pomičime u omjeru 2:5 i povući usporednicu kroz tu točku. Dakle, duljina dužine AD jednaka je 2/7 duljine dužine AB, a duljina dužine DB jednaka je 5/7 duljine dužine AB. Također, se uvjeri da, dakle, podjela dužine u zadanom omjeru ne ovisi o duljini ovog proizvodnog dijela koji šesterom nanosimo na docrtani polupravac. Također, istraži podjelu dužine u različitim omjerima. Prije nego što krenemo dalje, predlažem da na kraju otvoriš vježbalicu dijeljene dužine. Tu će se generirati različiti zadaci i evo postavljam jedan izazov pred tebe, to je pokušaj u ovoj vježbi osvojiti 100 bodova u 10 pokušaja. Vratimo se u video lekciju i idemo zajedno riješiti nekoliko zadataka. Na slici je dužina AB, točka C dijeli tu dužinu u omjeru 3:5. Ako je kraći dio dužine AB, duljine 6,9 cm, kolika je duljina cijele dužine AB? Pa iz danog omjera zapravo vrijedi da je duljina dužine AC odnosi se prema duljini dužine CB u omjeru 3:5.
To dakle znači da zapravo je cijela dužina AB podijeljena na ukupno 3 plus 5, 8 jednakih dijelova. Koliko takvih jednakih dijelova sadržava dužina AC, odnosno kraći dio dužine AB? Odlično, 3 jednaka dijela. Dakle, duljina dužine AC, rekli smo, sadrži 3 jednaka dijela. Uobičajeno duljinu jednog takvog dijela vrlo često označavamo slovom k. Pa možemo reći da je duljina dužine AC jednaka 3k. Zato što duljina te dužine je izražena u broju jednakih dijelova, jednako, znači jednaka je, odnosno sadržava 3 jednaka dijela. Kako je duljina dužine AC 6,9 cm, znači da je duljina te dužine izražena u broju jednakih dijelova 3k jednako 6,9 cm, podijelimo s 3 i vidimo da je duljina tog jednog dijela, odnosno k, jest 2,3 cm. I sada lako možemo odrediti duljinu cijele dužine AB, obzirom da je duljina jednog dijela 2,3 cm, cijela dužina sadrži 8 takvih dijelova, znači moramo 8 pomnožiti s 2,3 i duljina dužine AB je 18,4 cm. Riješimo zajedno sada drugi primjer. Opseg trokuta iznosi 13 cm, a duljine njegovih stranica odnose se u omjeru 2 naprama 4 naprama 3. Treba konstruirati taj trokut. Označimo li duljine stranica toga trokuta redom A, B i C, iz zadanog omjera duljina stranica vrijedi sljedeći razmjer. A naprama B naprama C jednako 2 naprama 3 naprama 4. Pa što zapravo to znači? To znači da stranica duljine A u sebi sadrži 2 jednaka dijela, stranica duljine B u sebi sadrži 4 jednaka dijela i stranica duljine C u sebi sadrži 3 jednaka dijela. Pri tome ćemo duljinu jednog tog dijela kao i u prethodnom zadatku označiti slovom k. Drugim riječima, znači A sadržava 2 jednaka dijela, odnosno A jednako 2k, na isti način B jednako 4k i C jednako 3k. Koji podatak imamo? Pa mi znamo da je opseg trokuta 13 cm. A kako je opseg trokuta izračunavamo tako da zbrojimo duljine njegovih stranica, znači da je A plus B plus C jednako 13 cm. Sada ćemo u ovu jednakost uvrstiti duljine stranice izražene u broju jednakih dijelova. I na taj način ćemo dobiti jednadžbu 2k plus 4k plus 3k jednako 13 cm, odnosno 9k jednako 13 cm. I sad zadatak možemo riješiti računski ili možemo riješiti primjenom Talesova poučka. Idemo ga najprije riješiti računski. Kako 9 jednakih dijelova ima duljinu 13 cm, podijelimo sa 9 i dobit ćemo da je duljina jednog dijela 1,4 s točkicom cm. To je beskonačan periodičan decimalan broj, 1,4, 4, 4 i tako dalje. I ne možemo mi precizno sa svojim geometrijskim priborom konstruirati dužinu te duljine. Ali možemo primijeniti Talesov poučak i vrlo precizno konstruirati ovaj trokut primjenom istog. Znači, kako je cijeli opseg 13 cm, dužinu duljine 13 cm, a to je zapravo opseg, podijelimo na 9 jednakih dijelova. I to na način kao što smo si pred čas ponovili kako dijelimo dužinu na jednake dijelove. Ja sam znači docrtala iz jedne krajnje točke polupravac, nanijela pomoću šestera 9 jednakih dijelova, nisam povlačila sve usporednice, nego sam na polupravcu pronašla točke tako da odmah dobijem duljine stranica A, B i C, odnosno točke koje dijele dužinu na docrtanom polupravcu u zadanom omjeru duljina stranica.
2:4:3. Na kraju konstruiramo trokut prenošenjem dobivenih stranica duljine a i c. Znači, nad najduljom stranicom u tom trokutu, stranicom b, konstruirala sam trokut tako da sam najprije u lijevu krajnju točku, znači sa središćem u lijevoj krajnjoj točki, konstruirala kružnicu polumjera duljine a. Zatim sam u desnoj krajnjoj točki konstruirala kružnicu polumjera duljine c. I tamo gdje se te dvije kružnice sjeku, tamo je treći vrh trokuta. Prisjeti se, radi se o SSS konstrukciji trokuta. Idemo zajedno riješiti sljedeći primjer. Konstruiraj pravokutnik kojemu se duljine stranica odnose kao 2:3, a opseg mu je 11,2 cm. Označimo li duljine stranica toga pravokutnika kao a i b. Iz zadanog omjera duljina stranica možemo postaviti razmjer a naprama b jednako 2:3. Odnosno, duljina stranice a, ili kažemo kraće a, se odnosi prema b kao 2:3. Što to znači? To znači da zapravo duljina stranice, odnosno stranica duljine a u ovom pravokutniku u sebi sadrži dva jednaka dijela, a stranica duljine b u ovom pravokutniku sadrži tri jednaka dijela. Pri tome duljinu tog jednog jednakog dijela označimo slovom k. Dakle, a jednako 2k i b jednako 3k. Nemoj zaboraviti da su nasuprotne stranice pravokutnika jednake duljine. Znamo da je opseg pravokutnika 11,2 cm, pa vrijedi da je 2a plus 2b jednako 11,2. Sada ćemo umjesto a i b uvrstiti duljine tih stranica izražene u broju jednakih dijelova. Dakle, 2 puta po 2k, 1, 2 puta po 2k, jer je to 2a, plus 2 puta po 3k, znači 2b, jednako 11,2 cm. 2 puta po 2 je 4, 2 puta po 3 je 6, znači 10k, jer vidimo da rubna crta ovog pravokutnika sadržava 10 jednakih dijelova, a znamo da je njezina duljina 11,2 cm, pa vrijedi 10k jednako 11,2 cm. Riješimo najprije računski taj zadatak, znači podijelimo sa 10 i dobit ćemo da je duljina jednog dijela 1,12 cm. Dužinu te duljine ne možemo svojim geometrijskim priborom precizno nacrtati, jer je njezina duljina 1 cm, 1 mm i još nešto malo više. Zato ćemo primjenom Talesova poučka točno konstruirati ovaj pravokutnik, odnosno nacrtati njegove stranice. Tako da dužinu duljine 11,2 cm, to je zapravo opseg, podijelimo na 10 jednakih dijelova. Evo i rješenja. Ja sam odmah podijelila u omjeru 2:3, tako da naizmjenično na dužini duljine 11,2 cm dobijem duljine, odnosno stranice, ovog pravokutnika. I sad samo konstruiramo pravokutnik prenošenjem, znači, dobivene stranice duljine b. Naravno, mogli smo, ja sam iskonstruirala pravokutnik nad stranicom a, znači prenošenjem stranice duljine b, ali mogli smo napraviti konstrukciju nad stranicom b prenošenjem duljine stranice a. Stigli smo i na sam kraj. Predlažem da samostalno riješite sljedeći zadatak. Pod a, zbroj duljina kateta pravokutnog trokuta 11 cm. Konstruiraj taj trokut tako se duljine kateta odnose u omjeru 3:4. I pod b, u jednakokračnom trokutu duljina osnovice odnosi se prema duljini kraka kao 3:2. Konstruiraj taj trokut ako mu je opseg 10 cm. Kad samostalno riješiš taj zadatak, predlažem da onda pomoću napisane poveznice ili skenirajući QR kod otvoriš rješenje pa provjeriš rješenje.
Jesi li točno riješio, odnosno riješila zadatak? I stigli smo do samog kraja. Lijep pozdrav!